puna dvorana govori više od 100 riječi ili 1000 riječi. Drago mi je da smo to danas demonstrirali, tu dobrotu na dijelu i drago mi je da je došlo preko 450 ljudi, da će se skupiti kuna za Dom Svetog Josipa za napuštenu djecu u Hrvatskoj Leskovcu. Hvala svim vrijednim ljudima koji su danas, odnosno večeras ovdje nazočili, hvala glazbenicima, hvala svim dobrim ljudima, jer ovdje je večeras pobjedila ljubav i dobrota i neka tako bude i u budućem. Svima sve dobro i hvala svima što sudjeluju u ovom hvale vrijednom projektu. U svakom slučaju hvale vrijedna akcija, biti će ih zacijelo još. Komplimenti svim organizatorima, gradu Zagrebu sa gospodinom gradonačelnikom koji se uvijek i uporno daje i troši i svakako uključite se svi oni koji god mogu na bilo kakav način uključite se pomoć. Večer je bilo izuzetno lijepo i zahvaljujući i gospodinu Bandiću i svim organizatorima i baš je bilo lijepo, vrlo lijepo i nadamo se da ćemo se opet vidjeti i sve tri jasno rado odazvati. I pa smo se mi tri dogovorile da ćemo otići u Hrvatski Leskovac, posjetiti ih. Naravno, gospodin gradonačelnik je dao svoju podršku, a mi smo nekako odlučile da im direktno dođemo tamo pa im malo radosti damo. Mislim da je to najmanje što možemo za tu djecu i za te divne ljude koji brinu o njima učiniti. Svi u dvorani su sa srcem, jer je cilj stvarno human, cilj je baš za tu malu djecu koja stvarno treba pomoć. Meni se sviđa jako ideja, znači da se svi zajedno okupimo i pomognemo nekome kome je stvarno potrebno. Drugo, sviđa mi se to što smo svi ovdje, manje više i znamo se i družimo se inače, tako da automatski je cijelo večer pozitivno i ima jedan duh pozitivan. Atmosfera je vrlo ugodna i vrlo lijepa i bilo je predivno vidjeti ovu djecu, bilo je predivno vidjeti ove umjetnike dragi koji su podržali ovu akciju zajedno sa svima nama ostalima. Ja mislim da je ovo jako lijepa stvar jer veliki dio života je i davanje. Stvarno atmosfera je prekrasna, ambijent je predivan, organizacija na nivou i stvarno evo jedna akcija hvale vrijedna. Mislim da bi svi mi morali imati više u sebi energije, volje, želje za pomoći i biti nesebični u davanju. Evo što je Milan rekao da možda ova ruka koja daje bi trebala ipak malo biti veća od one koja očekuje da prima i dobiva. Ova večera imala je poruku. Evo, ko što sam rekla, poruku mogu staviti u riječ. Zajedništvo, radost, toplina, osjećala se jedna atmosfera dobrodošlice, neke suosjećanja i to je nešto što nas je stvarno ohrabrilo i dalo onako snage, idemo hrabro dalje, čini dobro i imamo osjećaj da je večeras vladala dobrota, atmosfera dobrote. Nekako mislim da ćemo i svi ponijeti i sutra odnijeti na svoje radno mjesto, tamo gdje živimo, svoju obitelj. Evo ovaj grad, ovu našu državu treba čini dobro.